U zadnjih 24 sata na području Brodsko-posavske županije imamo 101 novozaraženu osobu. U proteklih 24 sata, dakle, nijedna osoba nije preminula. Ukupno je hospitalizirano na području dvije bolnice 85 osoba, što 51 u Brodskoj bolnici, a 34 su u Novogradiškoj bolnici. Tako u ovom trenutku imamo najveći broj hospitaliziranih pacijenata zbog COVID-19. Primjerice, početkom mjeseca bilo ih je 20-ak manje, a početkom studenoga 45, gotovo duplo manje nego danas. 13 hospitaliziranih u ovom trenutku je na respiratoru. Stroge mjere uvedene krajem studenoga tako i dalje ne daju željene rezultate u smanjenju broja novooboljelih, pa onda i hospitaliziranih i umrlih, i stožera pozivaju na odgovornost. Pozivamo, dakle, sve građane da se pridržavaju epidemioloških mjera. Sve više i više zapravo ljudi ne zna gdje je pokupilo koronavirus, da li su to trgovine ili su nekakva javna okupljanja ili nešto, ali evo, virus se strahovito lagano prenosi. Ovako je to izgledalo od subote ujutro na stadionu u Savu. S ciljem što bržeg i lakšeg testiranja, od subote u Slavonskom Brodu građanima omogućeno drive-in testiranje, što je već prvi vikend dobro funkcioniralo. Liječnici koji su uzimali briseve su jako zadovoljni i ono što su mi oni rekli, da su zapravo i pacijenti jako zadovoljni, jer evo, izaći će iz auta i iz svog vozila i neće se smrzavati. Relativno brzo ide, mi naručimo po 15-20 u roku pola sata, tako da se ne stvaraju, barem ovaj vikend nisu bili velike gužve, pa se nadamo da neće biti ni u buduće. Drive-in testiranje radi se od 7.30 do 9.30 svaki dan. Isto tako, postoji mogućnosti i promjene radnog vremena i drive-ina i sve i produženje, ali evo, za sad se pokazalo da je ovo radno vrijeme od 7.30 do 9.30 dostatno. Princip naručivanja je kao i do sada. Testiranje se nakon što dobijete uputnicu mora naručiti, a pri naručivanju građani određuju žele li drive-in testiranje ili testiranje u ambulanti doma zdravlja. Izuzetak su građani koji se testiraju na vlastiti zahtjev uz plaćanje, čije se testiranje obavlja isključivo u ambulanti. Za koje nam je potrebna infrastruktura, dakle moramo uplatnice skenirati. Ovi svi ostali će se moći testirati i drive-in, ali moramo ostaviti COVID ambulantu za one koji nemaju vozilo i koje će biti dostupna, ali onda u tom trenutku neće biti ni toliki gužvi u COVID ambulantu koja i dalje radi redovnim rasporedom. A veliki gužvi nema niti ispred doma zdravlja. Svi pregledi obavljaju se prema rasporedu naručivanja kod liječnika, a građani su se na nova pravila, čini se, sada priviknuli. Zvala sam mobitel, preko mobitela, i pa sam odmah šta trebam rekla i došla ovdje. Navikla sam se. Od kukanja nema ništa, uglavnom. Samo da prođe ovo sve, a prođe jedno. Molimo sve naše pacijente da se i nadalje naručuju, kao i za testiranje, da se naručuju kod svoga liječnika obiteljske medicine. Imamo uvedenu također liniju Squid, što znači da smo uveli za svakog liječnika posebnu liniju gdje se može naručiti terapija. I u roku 24 sata, dakle, ta linija je otvorena 24 sata, imate na web stranicama, svaki liječnik ima svoju posebnu liniju gdje se terapija može naručiti i liječnik će vam u roku 24 sata u tu vašu terapiju će biti dostavljena u vašim ljekarnama. Dakle, neće vas više zvati, ali možete u roku 24 sata sutradan uzeti tu terapiju na vašim ljekarnama. Novih mjera, čini se, sada se sve više drže i gospodarski subjekti. U proteklom tjednu je bilo 194 nadzora, od toga samo 4 gospodarska subjekta. Radi se o trgovinama, je zatečeno da su bile kršene mjere i bilo jedno javno okupljanje gdje se nisu pridržavali. Od jutro su i sve srednje škole online i tako će ostati najranije do 18. siječnja iduće godine.